Danas radim jedan od deserata koji se pokazao jako uspješnim i koje gotovo nisam srela ni jednu osobu, mislim da ni jednu, koja taj kolač ne voli. To je krema od kukuruza šećerca sa malinama i kupinama. Znači krema se radi slično kao što se radi krem brule recimo, samo što je u njoj još i kukuruz. A ovdje imam mješavinu slatkog vrhnja i mlijeka i to ću sad staviti grijat. I u tome sa malo šećera stavit ću znači kukuruzova zrna da se zapravo kuhaju u tom mlijeku i slatkom vrhnju. Tu ću pomiješati žumanjce sa šećerom. Ne trebaju biti baš jako tučeni i pobijeliti, zato što ne želim da mi se pjena stvara na vrhu, jer onda će mi te kremice ljepše izgledati kad se speku. Sad ću napraviti takozvani kuli od kupina. Probajte koliko su slatke ili nisu i po tome ćete vjerojatno vidjeti koliko šećera će trebati. A maline ću ostaviti cijele zato što ću te kremice na kraju poslužiti sa ovim umakom od kupina i sa cijelim malinama. Evo, mislim da su ostale samo koštice. A ovaj umak od kupina ću sad staviti u hladnjak. Sa štapnim mikserom ću ja to sve sad izmiksat, naravno bez ovog dijela od klipa. Sad ću tu toplu smjesu preliti preko ovih žumanjaca. Sad ću uliti u ove posudice. I sad ću ovu posudu u kojoj stoje zdjelice sa kremom još uliti vode negdje do polovice ili 3/4 visine zdjelica. I sad idu u pečnicu na 130 stupnjeva jedno 50 minuta dok se lagano još ne drhte u sredini, ali u principu su se stisnule. Sad ću napraviti keksiće koji idu savršeno uz ovu kremu od kukuruza, a isto tako se mogu jesti i sami i vidjet ćete, totalni su hit isto. Evo, tu imam malo vode koju ću sada staviti na vatru i ovaj maslac da se rastopi. Tu imam ekstrakt cimeta što sam prvi put vidjela pa me baš zanima i hoću probati. Inače, obično stavim cimet u prahu. Super miriši. Evo ga. I tu mi je ostalo još malo ove vanilije, pa ću i nje malo staviti. Kad se ovaj maslac rastopi, onda ću taj šećer dodati unutra, a dotle ću u ovo brašno dodati malo sode bikarbone, da su ovi keksi prki. Evo, 1/4 žličice i malo soli isto. To ću ovako promiješati. Ovdje imam pistacije, to su neslane pistacije. Znači šećer unutra. Evo, i sad taj rastopljeni maslac sa vodom i cimetom ja ću staviti, umiješati ovu smjesu od brašna, pistacija, malo sode bikarbone i malo soli. Ja sam si tu pripremila jedan kalup, kakav obično koristim za te kekse, da napravim kao nekakvu formu koju ću kasnije lako rezati, to ćete vidjeti kako. Evo, sad ovu smjesu ću
nešto tu rasporediti i napraviti jednu tanku ciglicu. Evo, ovako nekako. I sad ću ja to staviti u zamrzivač da se stisne. Te sirove ciglice uvijek imam u frizeru jer ih zapravo mogu odmah izvaditi i ispeći kako mi kad neko dođe. A i bolji su kad su friški. Sad se stisnu u zamrzivaču i jako se kratko peku zato što su tako tanki. I to svi vole, mislim, zato što je paše i uz vino, i uz čaj, i uz kavu meni. I sada idu u pećnicu na 170 na 6 minuta. Nije loše. Super je.